Pelješki most je projekat kojim Hrvatska postaje jedinstvena, poručeno je danas iz Dubrovnika gdje je potpisan sporazum sa kineskim konzorcijem, a početak radova očekuje se već na jesen. Ovaj most ostati kao simbol dodane vrijednosti prvih 7 godina članstva Hrvatske u Europskoj uniji. Ako će nešto ostati upamćeno dugoročno od ovog višegodišnjeg financijskog okvira, onda će ostati ovih 357 milijuna eura bespovratnih sredstava za financiranje ovoga projekta. Most kojeg ćemo vrlo brzo započeti graditi dug je 2440 metara i sadrži ukupno 13 raspona. 5 središnjih najduljih raspona ostavlja slobodno otvore široke 285 metara, omogućujući plovidbu u svemu prema uvjetima koje su potpisale nadležna tijela susjedne Bosne i Hercegovine. Planirana visina mosta je 55 metara, te tako neće utjecati na plovidbu i smetati Bosni i Hercegovini, tvrde iz Hrvatske. Podsjetimo, sredinom septembra prošle godine, parlament Bosne i Hercegovine je usvojio deklaraciju kojom se usprotivio izgradnji Pelješkog mosta zbog neriješenog pitanja morske granice. Strahuje se da bi most mogao ometati uplove većih brodova u Neum. Ministarstvo komunikacije i prometa Bosne i Hercegovine bili uključeno isključivo u aktivnosti koje su vezane za tehničke detalje oko mosta. Tu mislimo na tehnički mogućnost prilaza Neum. Prvenstveno se to odnosi na gabarite mosta i širinu plovnog puta. U tom kontekstu su bosansko-hercegovačka i hrvatska strana imala isti stav, dakle usuglašen. Sve dalje aktivnosti koje se tiču usuglašavanja granice i svih otvorenih pitanja oko granice, pitanja su i nadležnosti Državne komisije za granice, a općenito pitanja koja se tiču vanjske politike su pitanje iz nadležnosti predsjedništva Bosne i Hercegovine. Iz SDP-a su zatražili od predsjedavajućih predsjedništva i vijeća ministara Bakira Izetbegovića i Denisa Zvizdića da BH javnosti kažu koje pravne radnje misle poduzeti protiv jednostranih poteza vlasti Republike Hrvatske, kojom se, kako navode, narušava suverenitet Bosne i Hercegovine i njeni dugoročni interesi. Ukoliko to ne smiju ili ne znaju uraditi, neka se povuku sa svojih pozicija, pozvali su iz SDP-a. Ostaje dilema. Kako je Evropska komisija odobrila sredstva, zašto podržava izgradnju Pelješkog mosta, a da prethodno nije riješeno ono što zahtijeva Bosna i Hercegovina, ko je tu kriv? Da li smo mi dali, a da se ne zna, saglasnost na osnovu koje Hrvatska traži i dobije sredstva, da li je Hrvatska lažirala nekakve papire, dakle dokaze da ima saglasnost Bosne i Hercegovine, na kojoj u ostalom insistira i Evropska unija, gospodin Juncker. Pelješki most će biti dug 2,4 km, imaće 4 prometne trake, a njegova će gradnja trajati 36 mjeseci od početka radova. Biće to jedan od 5 najvećih mostova u Europi. Na mjestu najpoznatijeg neizgrađenog mosta trenutno je samo jedan kran i 2 noseća stuba u mjestu Kamjerno, te 2 sa druge strane na poluotoku Pelješac. Do budućeg mosta nije izgrađen ni pristupni put.